svakodnevnoj bazi u zadnjih 8 godina koliko smo skupa u vladi i koliko komuniciramo, koliko je truda, energije, sustavnog rada, predanosti, angažmana, političke volje, empatije, obveze prema onima koji su za Hrvatsku dali najviše, utkano osobno u njegov svakodnevni rad i angažman i angažman svih njegovih suradnika, svih službi, svih vas, svih onih koji nastoje utvrditi sudbinu onih koji se i dalje vode kao nestali i napredak koji smo kao vlada ostvarili ovih 8 godina, unatoč svim poteškoćama, unatoč svim nedostupnim, skrivenim informacijama, unatoč premještanjima, unatoč sekundarnim, tercijarnim grobnicama, unatoč svega onoga što se zbivalo ne samo u vremenu velikosrpske Miloševićeve agresije na Hrvatsku od 1991. do 1995. nego i kasnije, mi smo ipak ostvarili značajne rezultate. Znamo da su sve ove aktivnosti, a to je više od 396 terenskih istraživanja, pretraženo je skoro 1 milijun kvadratnih metara u nizu županija, nizu lokacija, provjeravane su sve informacije, kao što to kaže ne samo ljudi Ministarstva hrvatskih branitelja, nego i pripadnici Hrvatske vojske, svi oni koji su na tome radili. Došli smo do toga da je pronađeno i ekshumirano posmrtnih ostataka od najmanje 190 osoba i da je do sada identificirano 268 posmrtnih ostataka. U našem mandatu donijeli i zakon o pravima nestalih i mislim da smo tu napravili zaista velike iskorake. Tomo je nosio i novi zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i njihovih obitelji i zakon o nestalima i zakon o civilnim stradalnicima i u konačnici pozornost kako dajemo hrvatskim braniteljima. Manifestirali smo izgradnjom za sada ova 4 velika veteranska centra, od kojih jedan ovdje u Daruvaru i možda i najsuvremeniji. A uz prijedlog i vodstvo potpredsjednika Medveda kanimo u ovom mandatu investirati još 5 takvih centara diljem Hrvatske. Kao vam ste velika, iskrena i potpuna, a vaš rad izrazito cijenimo i podržavat ćemo na maksimalno u ovom mandatu koji je sada počeo, to je 3. mandat. I kad dođe bilanca za 4 godine, onda će ovaj rad biti još uvjerljiviji bez obzira na protek vremena. Hvala vam lijepo. Thank you.